Mi se vraćamo u Zagreb. U studiju mi se pridružila Nadežda Čačinović, kandidatkinja koalicije Možemo, Nova ljevica, Radnička fronta, Orah u prvoj izbornoj jedinici. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Je li problem to što je koalicija tako dugačka? Otprilike to je kao argument zbog koji bi trebalo sumnjati vas malo prije iznosio Domagoj Ivan Milošević. Pa ona nije nastala slučajno. Ona je, za razliku od nekih drugih opcija koje su kratkoročne uspjehe zasnivali na neke vrste po političkoj retorici, proizvod zajedničkog rada. Sastavnice te koalicije su, na primjer, u Gradskoj skupštini u Zagrebu zajedno radili na tome da se promijeni čitav stav spram politike u Gradskoj skupštini. I ja mislim da ćemo to nastaviti i dalje. To je prednost naša, nije? Znači li to da i ako u sabor uđu jedan ili dva, recimo, zastupnika, za vas to ne znači da je samim time prostor sužen ili ograničen za djelovanje? Ne, zašto ne? Pa imamo dogovore, imamo neku vrstu rasprave koje traje, imamo naravno i razlike, to je sasvim prirodno. Dakle, sastavnice te koordinacije, te platforme, tog zeleno-lijevoga, nisu nužno istomišljenici u svemu. Ali to ne može biti prepreka za zajedničko djelovanje. Dapače, za zajedničko djelovanje protiv drugih, da tako kažem. Tko mi je u fokusu ili što mi je u fokusu sada? Protiv čega treba djelovati? Prvo, ima različite razine. Prvo, naravno, ovo najopćenitija razina, zeleno-lijeva. Lijevo znači uvijek jedna vrsta potaknutost, nepravdom, isključenošću, neke vrste egalitarni poriv također. Zeleno je tu komponenta koja je globalna komponenta, koja nije samo neko pomodno ukazivanje na to da smo zaista svi na ovoj planeti u nepovoljnom položaju, nego ta kombinacija nečega što moramo ovdje rješavati, ovdašnje neprilike, s time da to ne možemo rješavati drugačije nego globalno. To naravno znači i već lijevo počinje tako, zato što mi recimo znamo da ako hoćemo radnicima ovdje omogućiti bolji položaj, onda moramo biti svjesni toga da je cijena rada negdje drugdje mnogo niža. Mislim, ta globalno lokalna svijest koja je, dakle, nije nešto novo, to je desetljećima već dio takvih akcija. Koliko te teme zanimaju hrvatske birače, odnosno može li ih se zainteresirati za njih uopće? Pa dobro, to je samo opći okvir, tako kažem, ono što nas drži zajedno, ono što je uspjeh, trogodišnji uspjeh naših aktivista, naših političara, naših zastupnika u Saboru, je upravo to da su radili iz dana u dan na otkrivanju onoga što se događa, na primjer, u gradu Zagrebu. I na kraju i s ovom velikom akcijom koja je pokazala ko se sve ogriješio o građane Zagreba i zbog potresa i zbog svih ostalih stvari. Dakle, to je onaj rovovski rad, onaj rudarski rad. Dakle, to nije politička mogućnost, opcija, ukupnost političkih stranaka zasnovana na neke vrste ovako retorike, nego upravo na tome da su u Gradskoj skupštini, pa ostalom i na vijećima gradskih četvrti, u vijećima mesnih zajednica, mislim posvuda su pripadnici svih tih opcija radili na tome da se vidi što je zapravo prošlo krivo. Zašto u Zagrebu sve košta puno više nego igdje drugdje? Kakva je umreženost u sistemu navodno javnih nabava? Kakvi su neobični, vi znate sami, kakve su neobične ideje padale na pamet našem gradonačelniku? Mislim, zašto nije rješavao konkretna pitanja, ali se udruživao u neke megalomanske, pokušao udružiti u neke megalomanske projekte sa investitorima sa Srednjeg istoka i to na način koji je bio potpuno neprihvatljiv velikoj većini građana Zagreba. Oponenti će vam reći da ste previše lokalno fokusirani na Zagreb. Je li to tako? Nismo. Ili mislite da se nismo previše fokusirani samo na Zagreb. Mi smo u Zagrebu uspjeli pokazati kako radimo. Imali smo ovdje priliku, nismo bili u Saboru da radimo na drugim stvarima. Naši su predstavnici bili, to je taj lijevi blok, je bio u Skupštini grada Zagreba. U Skupštini grada Zagreba su uspjeli pokazati kakvu vrstu drugačijeg tipa politike zastupaju. I kad će biti u Saboru, onda će u Saboru pokazati kakvu vrstu drugačije politike zastupaju. Kad već govorimo o temama koje su prisutne u kampanji, netko je napisao, riješili smo se Ustaše i Partizana i zakoračili u srednji vijek, aludirajući na temu prava na pristup pobačaju koju je u orbitu su izbacili, čini mi se, prije svega Nino Raspudić, kandidat Mosta, i Miroslav Škoro svojim stavovima
o pobačaju. Na konkretnom ovom primjeru smo uz ostalo imali pitanja prava koje bi ostvarivale silovane žene koje bi prilikom tog zločina eventualno zatrudnjale. Što onda o društvu govori situacija ako postoji očito skupina koja smatra zakonski okvir koji datira iz 70-ih godina pretjerano liberalnim? Pa mislim da je ti zastupnici ovakvog čudnog mišljenja kao što su Škoro i Raspudić da su zaista krenuli u krivom smjeru i da s time čak ne mogu polučiti ni unutar svojih sljedbenika neki naročiti uspjeh. Zato što je ta ideja oduzimanje prava na izbor polovini stanovnika ove naše biračkog tijela, ove naše zemlje, je vrlo neobična. Zato što to nije, mi smo sad suočeni posljednjih dana sa jedne vrste razborno onako medijski efikasnom kampanjom onih već medijski poznatih gospođa sa različitim simboličkim pokretima i tako dalje, ali oni koji su kod nas, koji bi bili kod nas žrtve bilo kakvog poštravanja prava na besplatni, legalni, siguran pobođaj, su zapravo mnogo starije, mnogo manje poznate žene koje naprosto ne mogu iz različitih razloga koje sad ne možemo sve iznositi, ne prihvaćaju mogućnost da imaju, da razviju tu mogućnost još jednog djeteta. I to utuživanje, ta retorika, mistifikacija sa svetošću života u kojoj se miješaju različiti slojevi zaista i srednjevekovni i kasni i tako dalje, je nešto što naprosto se protivi životnom iskustvu, ja bih rekla 90% žena koje sam ikada u životu upoznala. I ne samo ljudi koji su, žena koje su sada u punoj snazi svoje afirmacije, koje su emancipirane i tako dalje, nego doslovno svake žene koja je ikada bila u položaju takve vrste. Mislim, to naprosto ne ide. Kako onda uopće tumačite njihov odlazak u tu sferu ako smatrate da time neće polučiti uspjeh niti kod svojih birača? Pa ja bih rekla da je to inače posljedica ograničenog političkog stava koji imaju, to jest nedostatka empatije, nedostatka osjećaja za ono što nije u redu u ovom svijetu. Dakle, oni, šta je njihovo polazište? Njihovo polazište u tome da je ova i sadašnje vladajuće stranke ili taj duopol, kako se to kaže, da su oni stvar vodili u krivo smjeru i da su zapravo te nove opcije, bez obzira ne tako nove opcije, da će oni biti bolji. Ali to nije nikakav program, to nije ništa sadržajno. Oni više manje kažu, evo, ovi su do sada vladali, mi ćemo to sada vladati. I to sa malo primjesi neke vrste desne retorike, ali ništa što bi zapravo reklo što oni hoće riješiti. Nema programa reindustrializacije, nema tu nekih pojedinosti o tome što zapravo ne funkcionira u Hrvatskoj. To je više manje se ipak svodi na jednu gestu napadanja dosadašnjih da bi oni bili izabrani. Mislim, to je vrlo, vrlo tanko zapravo. Koliko je u pitanju po vama, kad govorimo o ovom pokušaju zadiranja u prava, ljudska prava, ali prije svega prava žena, koliko je tu na dijelu pokušaj precrtavanja nekih modela iz recimo SAD-a ili iz Poljske i koliko takvi modeli realno mogu uspjeti među hrvatskim građanima? Ja mislim da ne mogu. Da kako da postoji, to nije usamljena pojava. Istina da je one modeli koji se vidi u Hodu za život nešto razvijeni model od onoga koji je recimo bio prije još 10 godina. Mi sad imamo oni su preuzeli čak i neku simboliku, neke načine ponašanja od onoga što su bili nekada gay parade. Oni imaju vesele lampione, balone, oni imaju nekakav pokušaj da se to prikaže kao nešto što je veselo i na strani života. Ali kad malo pogledate, ako se tamo pridruži još i gospodin Košić, onda se taj represivni aparat, ili kad gospođa Markić sasvim jasno kaže, mislim da se radi zapravo o tome da oni hoće negirati prava, normalno pravo na to da shvatite da je htjeti ili imati dijete nešto što morate htjeti. Nešto što je to mistificiranje tog iskonskog trenutka spajanja jajašca i ne znam sad hrvatski izraz za to, je
je nešto što previđa činjenicu da je upravo to tek mogućnost koju vi morate svojim životom htjeti, koju žena mora htjeti. Dakle, oni govore o tome kao da je to već jedna gotova esencija koju vi nemate pravo bilo kako suzbiti, isključiti, ali zapravo je sasvim drukčije. Dakle, ono što vi radite kad nosite dijete, i hvala Bogu da je to jedna mogućnost koju jako malo žena hoće ne doživjeti do kraja ako im je dano, ako im je to mogućnosti. Ali to da vas gledaju kao nešto što je naprosto inkubator, posuda, a ne vide da je to upravo samo mogućnost koju vi doista morate moći htjeti. Pa ne može se utužiti da neko ima dijete. To naprosto ne ide. A pogotovo naravno u ovim situacijama ekstremnima kao što su silovanje i tako dalje. Što nam ne znači da nije moguće da vi iz različitih razloga upravo pristajete na sve vrste mogućnosti, odnosno da ste i više nego zainteresirani za to da živite i da dovedete do kraja tu trudnoću. Ali da se negira subjektnost nositeljice toga procesa, žene koja mora moći htjeti to dijete, to ja zaista ne razumijem. I ne razumijem kako neko može misliti da to velika većina žena zaista ne osjeća tako. Mislim, u sebi ne osjeća tako. Da je to nešto što morate prihvatiti. To nije nekako, inače zaista mislite kao da to nekako strano tijelo, nekakav napad, nekakav prepad na to. Pa onda bi svako svaka trudnoća bila neke vrste silovanje. Mislim, to bi vam naprosto neko nametnuo. A ono što se zapravo događa je da vi to hoćete. I hoćete i onda to i tako bude. I dobro je za vas i za vaše dijete i za, vratno, i za zajednicu. Ali govoriti o tome kao da je to neke vrste inkubus, nešto što je, čemu se morate podrediti, o čemu nemate ništa reći kad vam se to jedanput dogodilo. To se protivi zaista svakom emocionalnom, svakom racionalnom stavu koje žene mogu imati. Još jedna tema koju bih htio da prokomentiramo danas, na dan antifašističke borbe. Koliko su ideje antifašizma danas u Hrvatskoj po vama dovedene u pitanje? Pa dovedene su u pitanje time što se ta čitava rasprava, važna rasprava o tome što je nasljeđe borbe protiv fašizma i što je nas danas važno, dovodi naprosto kao nešto što je opozicija između dva tabora. I zapravo se onda i ono što bismo mi mogli, mi antifašisti da tako kažem, to bi bilo dobro i da mi promislimo to o tome što se sve događalo, što se radilo u ime opravdanih ciljeva antifašizma, onda ne možemo voditi ni tu raspravu zato što su oni koji negiraju ta dostignuća i važnost borbe i danas aktualne borbe protiv predrasuda, rasizma, protiv onoga što se doista može označiti kao jedno potpuno previđanje i ljudskih prava i samoodređenja i demokratskog sustava i odluka koje se mogu donositi samo u jednom tipu demokratskog sistema. I onda se mi nekako automatski ograničavamo to da s pravom pokazujemo kako ružno lice naših protivnika koji zaista i u ovim činima svojih sljedbenika koji su jedva dorasli i ponavljaju iz ne znam kakvih razloga nešto što je isto nezamislivo. Mislim da netko mlad 18 ili 19 godišnjak može bez ikakvog zazora, bez toga da mu ruka zadrhti, napisati takvu poruku mržnje. I to traje jedno vrijeme. To nije on samo, mislim, to se uobličilo u nekakvu poruku sa nekakvim tam, šta je, sprejevima i tako dalje. To zaista ne razumijem. To je negdje zakazalo. Zakazalo je pristojnost u društvu. Mi zaista pomalo gubimo onu elementarnu pristojnost koja u društvu mora postojati čak i ako institucije društva nisu nužno najbolje uređene. Mislim, to je ta razlika između toga šta je dobro uređeno društvo i što su standardi pristojnosti koje se mogu držati i ako institucije ne funkcioniraju nužno. To je ono što me ovdje zabrinjava. Ja ne vidim šta se, zaista je ozbiljna stvar ako netko piše poruke mržnje. Gdje tu Andrej Plenković, on uporno u javnosti inzistira na tome da pridonosi rješenju problema, dok s druge strane brojni kritičari smatraju da je onim svojim povjerenstvom samo dodatno zamutio vodu? Pa,
on kao i većina ljudi na njegovom položaju pokušava vidjeti što bi bilo najbolje u ono što je očito glavni cilj, da se i dalje zadrži ti odnosi politički vlasti i tako dalje. Ja pretpostavljam da je njegov okvir referencija zaista ne uključuju nekakav pokušaj zaoštravanja, odnosno da nemam nikakvog razloga da mislim da je njemu, da je on nekakav prikriveni rasist, nacionalist i tako nešto. On je vjerojatno jedna sasvim normalna europska pojava koja možda nema ono što bi ja mislila da je važno za političare, nema taj naboj da svijet baš nije najbolje uređeno mjesto pa da bismo mogli nešto napraviti da to bude bolje, ali ima neku ovako europsku perspektivu toga da se ne smije negirati neke vladavinu prava i tako dalje. Ali ovo što on ovdje radi, to je nasljeđeno na kraju krajeva i stranka u koju vodi, je pokušava krenuti na desno. I kao što sad vidimo, njega zaista grickaju njegovu ulogu sa desne. Ne? On je pokušao vratno preduprediti, odnosno izbjegnuti ili sprečiti ovoj desni zavoj koji neki koji bi normalno morali biti sljedbenici HDZ-a sada očito poduzimaju. Ali kako možemo razgovarati o tome da je on pokušao nešto zaustaviti ako je za svoje najbliže suradnike kandidirao i proveo ih sada kroz izbore, ljude poput ministra Medveda ili gospođe Zdravke Bušić koja sasvim sigurno jedno i drugo su okrenuti upravo toj desnici? Pa to je taj njegovo neprestano, kako kažem, pokušaj ekvilibriranja. Pokušaj. Što je posljedica ekvilibriranja? Što će biti posljedica? Ja mislim neuspjeh. Zato što je jedna od stvari koje ne možete uspješno provesti u političkoj areni, koje naravno ni ja ne mogu tako u svoje ime baš govoriti, je to da morate imati neku razinu elementarne uvjerljivosti. Mislim, morate nekako imati taj, ili barem projecirati tu vrstu autentičnosti. Ne možete ovako stalno davati poruke, ja doduše mislim ovo, ali sad ću ja da se Turci ne dosjete malo to pa malo ono, ne? Ja mislim da to nije dobro za retoriku nastupa, ako imate stalno tu neodređenost. A inako su, kao što znate, jedna od stvari koje se Plenkoviću najviše zamjerilo je ta stanovita mlakost, neuvjerljivost i tako dalje. I sad neće puno pomoći ako je čak i na razini odluka koje donosi u vezi sa mogućim suradnicima je jasno da on zapravo donosi različite vrste kompromise, da misli jedno, govori drugo. Nezgodno. Gospođo Šećinović, hvala vam na gostovanju i na komentaru ovih tema koje su nam danas bile u fokusu. Hvala lijepo. Kratak predah, dragi gledatelji. Nakon toga nastavljamo analizirati sve ono što se danas događalo u političkom životu Hrvatske.